Lijepa naša puna je mjesta s tek pokojim stanovnikom. U moći prstu more i u kontaktu si s cijelim svijetom. Nekad se govorilo, no danas je za to ipak potrebno nešto drugo. Velike brzine širokopojasnog pristupa internetu preduvjet su da manje razvijene sredine ostvare jednaku razinu kvalitete života kao i one veće i urbane. Okvirni nacionalni program za razvoj širokopojasne infrastrukture pokrenut je za područja u kojima operatori, odnosno privatni investitori, nemaju dostatan komercijalni interes za ulaganja. U takvim područjima država mora intervenirati vlastitim sredstvima ili sredstvima europskih fondova kako bi svim svojim građanima osigurala kvalitetniji život i jednake šanse. Okvirni nacionalni program je dio digitalne agende za Europu 2020. koja za cilj ima 100% pokrivenost stanovništva brzim pristupom internetu do kraja 2020. Dok barem 50% kućanstava treba koristiti ultrabrzi pristup. Nositelj okvirnog nacionalnog programa za Hrvatsku je HAKOM. Širokopojasni pristup internetu koristi 71% hrvatskih kućanstava. Od toga 21% ima brzine veće od 30 megabita u sekundi. Kućanstva sa brzim i ultrabrzim pristupom koncentrirana su uglavnom u urbanim područjima. Program će obuhvatiti do 70% stanovništva na NGA bijelim područjima. Dakle, onima bez brzog pristupa internetu i bez planova operatora da ga uvedu. Kome je namijenjen ovaj program? Namijenjen je jedinicama lokalne i područne samouprave. Glavni izvor sredstava su bespovratna sredstva Europskog fonda za regionalni razvoj, plus dodatna bespovratna sredstva koja osigurava vlada. Što ovaj program donosi stanovništvu? Koristi su značajne. Olakšat će razvitak gospodarstva i dati novi zamah projektu e-građani. Neke usluge iz projekta već su dostupne, a stalno se dopunjuju novima. Među dostupnima je i e-poljoprivreda, koja je donijela velik iskorak u poslovanju poljoprivrednika. Usluge projekta e-građani život u udaljenim područjima čine puno lakše, pa osoba iz Rozmajerovca ne mora do Osijeka po potvrdu, već je dobije od doma. Krajnji cilj okvirnog nacionalnog programa je omogućiti jednako kvalitetan život u cijeloj Hrvatskoj i zadržati obitelji u manjim sredinama. Uključite se, velik broj općina, gradova i županija već je pokrenuo projekte, a uspješni poduzetnici govore nam o osnovnom preduvjetu za uspjeh. Danas se većina poslovanja tvrtki odvija putem digitalnih kanala, pa tako i naša tvrtka posluje sa kupcima širom svijeta iz 150 zemalja i komuniciramo s njima primarno putem interneta, putem video poziva i bez pristupa širokopojasnom internetu ne bi mogli funkcionirati normalno. Naši korisnici su primarno poljoprivrednici koji žive u ruralnim područjima gdje pristup internetu često nije adekvatan. Kada bi on bio bolji, mi bi mogli puno lakše s njima poslovati. Vjerujem da će projekti razvoja širokopojasnog interneta sufinancirani od strane fondova Europske unije uvelike doprinijeti razvoju kako poslovnih, tako i životnih uvjeta u ruralnim područjima. I danas vredi ona u moći prstu more i u kontaktu si s cijelim svijetom. Ali sada je to digitalno more, informacija i mogućnosti. Saznajte više na internetskim stranicama i zaplovite velikim brzinama širokopojasnog pristupa iz svakog kutka Lijepe naše.